Evo, braćo i sestre, u svjetlosti ovog praznika, ako hoćemo da uradimo analizu našega života i da je čujemo, evo mogućnosti. Svaki od nas, vrlo lako, ako hoće i ako ima hrabrosti da pita i odgovor da čuje i posle odgovora da posluša, može danas da sagleda sebe u svjetlosti ovog praznika i u prisustvu onih koje praznuju. Gdje je, braćo i sestre, mjesto svetom prvovrhovnom apostolu Petru, prvovrhovnom apostolu Pavlu i svetim prvovrhovnim apostolima? Gdje je njihovo mjesto u našim životima? Koje mjesto zauzima riječ, ime, riječ i učenje svetih apostola u našim životima? Ili, ajmo još detaljnije s njima, koje mjesto zauzima svešteno evanđelje, dakle ova knjiga, koju svi mi treba da imamo svoj lični primjerak, kao što imamo lične tetovaže. Koje mjesto zauzima sveto evanđelje u našem životnom prostoru, u našem domu? Gdje stoji sveto evanđelje u tvojoj kući? Koliko često se pričešćuješ tim riječima, tim duhom? Toliko i pripadaš svetim apostolima, tako i ideš za njim. Tamo gdje si ih ostavio, ono mjesto koje si im u domu svome, i fizičkom, ali i onom duhovnom posvetio, eto, takav će ti i život biti. Što kažu sveti oci, kakve su ti misli, takav ti je i život. Kakav ti je odnos prema apostolima, takav će ti i život biti. Ako ih ima u tvom životu, pazite, ako hodimo za njima kao za putevoditeljima, onda je to znak da se nalazimo na dobrom putu. Međutim, ukoliko oni nisu naši vodiči, naše duhovne vojvode, mi, braćo i sestre, možemo sa sigurnošću reći da se mi ne nalazimo na tom putu.